nekako malo se stječe dojam je da, je, da da je ono da baš se zaiskrilo zadnjih nekako godinu dana puno je tih događanja puno je tema znači prvo je zaiskrilo dvije tisuće uh dvadeset -huh. uh, po pitanju otpada odnosno dovoza uh, otpada uh, komunalnog otpada od strane grada varaždina odnosno čistoće u naš, na naše odlagalište jerovec da a, tu je zaistilo uh -huh. na način što tu sam baš i, mislim da je to i već sam izjavio, a i ponovit ću, znači grad Varaždin, odnosno gospodin Bosilj je bio praktički odveden od strane dva saborska zastupnika HDZ-a kod tadašnjeg ministra Čorića da je to šansa da će oni riješiti otpad gradu Varaždinu da se dopelja u vjerovic uh -huh. Naprosto to ne stoji i sada, mislim da je bilo u trećem ili petom, ne znam kojem mjesecu, Ustavni sud je upravo tu dinamiku, taj članak dinamike koju donosi iskljiv, ministar proglasio neustavnom. Ono što smo mi tvrdili od dvije